Šta znači redovno moliti krunicu i zašto moramo to činiti? Pa redovno moliti krunicu znači da si Božji, da si jednostavan. Molitva te čini trijeznijim, nisi opijen ovim svijetom, nisi opijen nekim uspjesima, nisi opijen nekim svojim željama ili požudama. Tko moli krunicu, on je bliže Bogu. To je isto ona slika kad su Isus i Petar i onaj još jedan učenik odšli na goru Tabor, preobrazili se i kaže Petar, ostanimo ovdje, ne bi ja dole silazio. Načinimo tri sjenice. Evo to upravo znači molitva, ostati kod Boga i načiniti sjenicu, odnosno kuću gdje bi ti s Bogom bio. I ne želiš taj prostor nikada napustiti. Jer opasno je biti van toga prostora, van Tabora. Jer kad si van Tabora, onda imaš previše kušnja i život nekako nije u bitnom utemeljen. A čovjek kad moli, onda jednostavan je. Ja nisam vidio čovjeka koji moli da je bahat i da ima neke velike želje, da želi biti toliko bogat, da želi i druge vrijeđati itd. Evo. A molitva ne samo što ima duhovnu snagu, ona ima i ljudsku snagu, karakternu snagu. Općenito čovjek koji moli i koji je duhovni, on je nekako bistriji, laganiji. Ne samo u našoj vjeri, nego u svim religijama. To su ljudi nenasilja. Meni majko uvijek kaže, čovjek koji moli nije živčan. Evo. A čovjek koji ne moli živčan, nešto ga muči. Molitva ima puno svojih prednosti. Bogu hvala. Kako vi doživljate ispovjed svetu misu kao svećenik? Pa sveta misa je centar našeg života. Svećenik ne postoji bez svete mise. Mi možemo sve propustiti, ali bez mise osjećamo se tužno. Ne postojimo. Evo, naša je misa radost. Kao što je vama obitelj radost, tako je nama Isus radost. Isus je nas pozvao da budemo njegovi, a njegovi smo najviše u slavljenju svete mise. A u svim sakramentima svećenik pod navodnicima uživa, lijepo mu je. Kao riba u vodi, tako je svećenik u sakramentu. Bilo koji sakramenta dijeli, svećenik zna da upravo postoji zbog sakramenta. Mi ne postojimo zbog humanitarnih razloga, da pomažemo samo ljudima, ili zbog gradnji crkava, tako dalje. Mi postojimo nužno zbog sakramenata. Svećenik je onaj koji dijeli sakramente. Izuzev potvrde koju daje biskup, ali biskup je također i svećenik. Znači, svećenik dijeli sakramente. Evo, na poseban način ispovijed, to je posebna milost, ali treba imati milost za ispovijedanje. I tu se svećenik uči. Kao Leopold Bogdan Mandić, on je stalno ispovijedao. Neki svećenici nemaju koncentraciju da stalno ispovijedaju. Bore se, kušnja im je to. Ali evo, to je milost kad ti čuješ kako čovjek se kaje. Na kraju krajeva i mi svećenici idemo kod drugih svećenika da se ispovijedimo. Evo, ispovijed je nešto što samo mi kršćanima, katolice, kršćani, rimokatolice. Ono baš nešto što je naše, što imamo potrebu da svoje grijehe priznamo pred Boga, da nam Bog oprosti. Na zapadu polako prestaje ta ispovijed, nema je. Ja sam rekao, u Švicarskoj, u Špedovnici nema svećenika, nego drže pribor za čišćenje crkve, metlu, četke, kante itd. Jer oni se ne ispovijedaju, Švicarci, zaboravili su to. Evo, gdje se zaboravila ispovijed, tu se zaboravio Isus. Jer Isus je tu da oprašta grijeh. Zato je Dostojevski rekao, najdraže mu je ona prispodoba izgubljenom sinu, povratak izgubljenog sina.